Velika pobjeda za našu ekipu, za naš klub, za cijeli stručni stožer, za sve ljude u klubu, u omladinski pogon. Mislim da smo svi zajedno ovo zaslužili. Čestitao bih prvenstveno igračima koji su najzaslužili za ovaj dio, za ovih 90 i nešto minuta su ostavili srca na terenu. Zahvalio bih se navijačima, demonima što su jučer došli u velikom broju nas podržati, to nam jako puno znači. Evo, presretni smo. Pa dobro, rekao sam i u najavi, ova pobjeda današnja nam je jako bitna već za sljedeće kolo u Maksimiru, sigurno nakon večerašnje proslave, jer su dečki zaslužili ovo proslaviti, da ćemo se maksimalno fokusirati sa strane samopouzdanja, biti još spremni za nedjelju, moramo se fokusirati na svaku sljedeću utakmicu, sljedeća je ta u Zagrebu protiv Dinama i prvenstvo nije gotovo, kup je finale, ima još puno posla ispred nas, ali imamo kvalitetu, širinu u kadru i spremni smo na sve izazove koje nas očekuju.